Leon poznaje život vozača kamiona. Ljudi poput njega voze kamione po cijeloj Europi i oni vam mogu reći ponešto o financijskim i vremenskim pritiscima, dugim razdvajanjima, od obitelji i vikendima provedenim na tmurnim parkiralištima. Svemu ovome doći će kraj. 8. srpnja 2020. Europska unija usvojila je prvi dio paketa mobilnosti kako bi osigurala veću društvenu odgovornost prema vozačima i promaknula pošteno tržišno natjecanje. Odluka se odnosi na sve prijevozničke tvrtke i operatore voznih parkova unutar EU. U osnovi, ovaj paket mobilnosti sadrži jasnija i pravednija pravila o vožnji i vremenima odmora, kabotaži i o upućivanju vozača na duge relacije. U praksi to znači da Leon, kada je na putu, ima pravo na odgovarajući siguran smještaj gdje može provesti svoje obavezne tjedne odmore. Njegovo radno vrijeme može biti fleksibilnije i odmah podliježe boljim društvenim uvjetima. Paket mobilnosti se posebice bori protiv sustavne kabotaže. Dakle, kako izgleda nova uredba? Recimo da Leon živi u Valenciji, u Španjolskoj, i tamo radi za prijevozničku tvrtku. Kada god obavlja prekogranični prijevoz iz Španjolske u Francusku, dopušteno mu je odrađivanje 3 kabotažna putovanja unutar Francuske. Nakon toga primjenjuje se 4-dnevni period hlađenja, tijekom kojeg Leonu nije dopušteno daljnje obavljanje kabotaže u Francuskoj. Ova nova uredba stupila je na snagu 21. veljače 2022. godine. Također obvezuje Leona da se svaka 4 tjedna vrati u Valenciju. I kako Leon osobno profitira? Za vrijeme rada u inozemstvu ili kabotaže, njegova plaća više nije definirana prema njegovoj zemlji podrijetla. Dakle, ako Leon dolazi iz zemlje s niskim primanjima, njegov će mu poslodavac morati platiti višu plaću prema zemlji u kojoj obavlja prijevoz. Da bi učinkovito kontrolirala nove propise, EU se oslanja na pametne tahografe druge generacije. Ovi visokotehnološki uređaji koriste i poslodavcima i zaposlenicima rješavajući nekoliko problema odjednom. Smanjenje troškova, veća sigurnost i kontrola, poboljšani radni procesi i usklađenost s propisima. Pametni tahografi druge generacije su ključne mrežne komponente visoko učinkovite buduće komunikacijske i podatkovne infrastrukture. Sve tvrtke u transportnoj industriji obavezne su poznavati i poštivati rokove za naknadnu ugradnju pametnih tahografa druge generacije. Od 20. kolovoza 2020. godine, vozač Leon i njegove kolege već koriste pogodnosti novih pravila o tjednim odmorima, više fleksibilnosti i priliku za povratak u svoje matične zemlje. Od 2. veljače 2022. godine provode se novi propisi o upućivanju, a od 21. veljače 2022. stroži propisi o kabotaži. Sada se primjenjuju plaće i socijalni standardi zemlje u kojoj se prijevoz odvija. Od 21. kolovoza 2023. sva nova vozila moraju imati pametni tahograf druge generacije. Od 31. prosinca 2024. vozači će biti dužni kod sebe imati potpunu evidenciju prethodnih 56 dana. Ako su kamioni u međunarodnom prometu do sada bili opremljeni analognim ili starim digitalnim tahografom, vlasnici moraju od tog datuma ugraditi pametni tahograf druge generacije. Od 21. kolovoza 2025. ova će se obveza naknadne ugradnje primjenjivati i na vozila sa pametnim tahografima prve generacije. Od 1. srpnja 2026. laka komercijalna vozila iznad 2,5 tone, a koja se bave međunarodnim prijevozom, moraju također biti opremljena pametnim tahografom druge generacije. Novi će propisi osigurati da transportna industrija diljem EU bude pravednija i naklonjenija pojedincima.
Naposljetku, svi uključeni zaslužuju situaciju u kojoj svi dobivaju. Upravo zato se Continental sa svojim VDO brandom fokusira na prava rješenja za sutra. VDO softver za upravljanje podacima kompetentno podržava flotne tvrtke i pružatelje usluga upravljanja voznim parkom u uvođenju europskog paketa mobilnosti i omogućuje sigurnost u primjeni trenutnih i budućih propisa.